potpuno automatsko punjenje umaka i proizvodna linija za brbljenje limenki. Neprijanjajuća površina, velika brzina punjenja i velika točnost. Napredni rad sučelja čovjek stroj, PFC kontrola. Čvrsti čelični materijal za izgled potpuno zadovoljava higijenske standarde hrane. Široko se primjenjuje na sve vrste umaka, poput čili umaka, umaka od rajčice, umaka od sezama itd.